Izgradnja trotoara sa obje strane regionalne ceste u mjesnoj zajednici Stijena izazvala je kod mještana naselja Silići i Čajići nezadovoljstvo jer im nije ostavljen prilaz. Dodatno su ogorčeni činjenicom da je, kako kažu, 50 metara dalje uređen normalan prilaz za svega nekoliko kuća. Mještani Hasib Nadarević i Safet Mehmedović ističu kako su se obraćali i mjesnoj zajednici i izvođaču radova, ali bezuspješno. Ukoliko ni protesti ni apeli ne urode plodom, sami će riješiti problem. Okupili smo se ovdje od ovog ulaza našeg, dole je 100 kuća, znači mi nismo pristupačni doći ni kućama, ni od kuće, ni nigdje. Znači, hoćemo da nam se riješi to, da moramo ulaziti, mi izlaziti i takve stvari. Ne zahtijeva mi ništa naročito, znači da se napravi normalan ulaz i izlaz, da se mora izlaziti i ulaziti. Zato smo se okupili i bili su obavještani za ovo, i mjesna zajednica i šta ja znam, i izvođači, to znači niko ništa ne preduzima, pa sad vidit ćemo dalje. Da ne dođemo do prilike da moramo mi to dizati. Recimo, mislim da neće doći do toga, ali ako dođe, znači bit ćemo prisiljeni da mi dignemo to ručno, da moramo udolaziti i izlaziti i takve stvari. 50 metara, 100 nazad je 5 kuća i imaju prilaz svojim kućama. Nas je 100 kuća, znači to nema jašaš preko rubnika. To jednostavno ne znam. 13 godina radim na građevine istim tim radnjama, znači nigdje nisam vidio 3 ili više kuća da ima, da se ulazi preko trotoara kućama, razumeš? Mislim. Ukoliko ne bi oni nešto to odradili, mi ćemo biti prisiljeni da to odradimo, znači zajednički, ako nema druge, ima kramp i gotovo, nema šta. Projekat realizira Direkcija za ceste Unsko-sanskog kantona, a mještani se nadaju da će neko od odgovornih pokazati razumijevanje i riješiti ovaj problem do kojeg, kako smatraju, nije trebalo ni doći.